Dobroveče, hvala vam što ste došli na još jedan cruising. Večerašnja gošća je teoretičarka kulture, povjesničarka umjetnosti, kustosica Leonida Kovač, predavačica na Akademiji likovne umjetnosti, autorica 8 knjiga. Posljednja je Tibingenska kutija. U jednom intervju, hvala što ste izdvojili vrijeme, znam da ste... Pa ne moramo biti na vi, ja mislim... A, možemo biti na ti. Nije formalno, ja mislim da ne moramo, jer se... Pa dobro, ići će na YouTube i tako. Dobro, sve. Ali ja ne bih htjela zahvaliti tebi, Petru i Mami na ovom ljubaznom pozivu, odnosno na pridavanju pažnje. Časno mi je. U jednom intervju ste rekli da ne vjerujete u autonomiju umjetnosti. U što vjerujete? Vjerujem u kreativni i spoznajni potencijal umjetnosti. Rekla sam da ne vjerujem u autonomiju umjetnosti. Jednostavno, naravno, uvijek kad nešto kažem, kažem u odnosu na neki kontekst. Izjava se odnosi na neki kontekst. Kontekst na koji se odnosi moja izjava da ne vjerujemo u autonomiju umjetnosti je nešto što je srećom iza nas, a to je kao dominantna paradigma poimanja umjetnosti, a to je modernistička retorika i modernistička povijest umjetnosti, koja je zapravo nastala sredinom 20. stoljeća u razdoblju Drugog svjetskog rata i ojačala i zapravo postala dominantna u razdoblju 50. i 60. godina. Prije svega generirana djelatnošću američke likovne kritike, možda najutjecajnije kritičara Clementa Greenberga i još nekih utjecajnih krugova, prema kojem je umjetnost jedna autonomna i samodostatna djelatnost koja podlježe sama svom linearno uzročno-posljedičnom razvoju i koja zapravo ne smije imati, ako se radi, govorim ovdje o vizualnim umjetnostima, jer ta takva modernistička paradigma je stasala na onom Lessingovom starom 18-stoljetnom odvajanju prostornih i vremenskih umjetnosti. Dakle, te vizualne umjetnosti, a prije svega je Greenberg tu podrazumijevao slikarstvo i kiparstvo, one bi se trebale doslovce ograničiti na ono što mrežnica može verificirati i ne referirati ništa drugo. Samim tim, iz tog diskursa umjetnosti, dakle, to je ta jezgra visokog modernizma koji je procjenjivao što umjetnost jest, što nije, dakle, ili je ili nije, nema ništa između, zapravo postoji jedno normiranje i isključivanje i zapravo se radilo o jednoj depolitizaciji umjetnosti, jer to je razdoblje koje je prethodilo razdoblju hladnog rata. I to je razdoblje kada se zajedno sa vojnom, političkom i ekonomskom dominacijom uspostavlja i američka kulturna dominacija nad ostatkom svijeta. Dakle, u tom diskursu je brisan, kad se uzimala genealogija moderne umjetnosti, dakle, koji pokreti pravci 20. stoljeća su utjecali na ono što je tada bio visoki modernizam koji se smatrao negdje nekim vrhuncem, prije svega američki apstraktni ekspresionizam, sustavno se sve depolitiziralo. Uzimali su se momenti iz europskih avangardnih pokreta, ali s jednom tendencijom njihove depolitizacije, zapravo njekanja onog, ako hoćemo reći, aktivističkog potencijala koju je ta umjetnost imala, upravo kao replika određenom socijalnom, ekonomskom i političkom kontekstu. Zbog toga sam rekla da ne vjerujem u autonomiju umjetnosti, ali doista vjerujem u kreativni potencijal umjetnosti. Ne mislim ovdje, kad kažem kreativno, ta riječ u suvremenim umjetničkim praksama, pogotovo u onome što se događalo od 60. godina nadalje sa radikalnim umjetničkim praksama koje su nam srećom i redefinirali i konstantno redefiniraju sam pojam umjetnosti, dakle, taj pojam kreacije je bio neka riječ koja se nije smjela upotrijebiti zapravo da ne bude shvaćena anakrono, malograđanski, znači taj koncept visokog modernizma je imao tu postavku o kreativnosti kao nekakvoj genijalnosti umjetnika. Dakle, je sama ta riječ, međutim, u čem ja vidim kreativni potencijal umjetnosti? U mogućnosti invencije uvijek novih jezika, dakle, stvaranja novih pojmova,
u kojima možemo razmatrati ono što nam se činilo nemislivo. Evo, danas smo u situaciji da različite umjetničke formate, koji ni najmanje nisu nalik onome što smo ne samo pred 50 i 100 godina smatrali umjetnošću, nego onome što smo smatrali umjetnošću pred samo jedno 30 godina, da su to legitimni umjetnički formati. Dakle, stvari se mijenjaju, mijenjaju se pojmovi. Mijenja se pojmovni okvir unutar kojeg spoznajemo uopće stvari, a time i razmatramo tu djelatnu moć same umjetnosti da izazove neke promjene. Kako danas vibrira pojam kreativno? Pa ne znam, svaka koristi na svoj način, znate, ali morate uvijek vidjeti kontekst u kojem je riječ upotrebljena. Ista ta riječ kreativno, u jednom kontekstu kad je upotrebite može biti opasna, a u drugom kontekstu može imati nekakav emancipatorski potencijal. Imate li osjećaj da danas puno umjetničkih praksi zapravo koketira sa politički korektnim vokabularom i na sebe nakačuje na neki način nekakvu političku svjesnost, odgovornost, a zapravo samo djelo to ne komunicira? Da, ima, naravno, ali ovdje govorimo zapravo, ja bih tu stavila vašu tvrdnju, jer primjećujem je svakodnevno, ne samo na domaćoj sceni, nego i na internacionalnoj. Vi možete odete na neke od tih važnih, značajnih izložbi, evropskih, svjetskih, i onda vidite jednu gomilu, zapravo unificirane, iste umjetnosti koja u sebi nema ni najmanjeg performativa, vidite jednu razinu površnosti. Ta površnost je zapravo učinak hiperprodukcije. Kao što danas imamo hiperprodukciju svega. Dnevno valjda izađe 50 različitih vrsta mobitela, pa se to negdje tržišno natječe, pa se to postoji nekakav ekonomski mehanizam zbog čega se ta količina proizvodi. Isto tako postoji ekonomski mehanizam i logika zašto je u optjecaju toliko u navodnim znakovima umjetnosti. Davno, već one notorne stvari da ponovimo, imamo Lyotarovo postmoderno stanje, dakle izvještaj o stanju znanja. Imamo Frederika Jamesona, njegov onaj ključni esej Postmodernizam ili kulturna logika kasnog kapitalizma, kojom on konstatira 84. godine, dakle pri 30 godina, činjenicu sve većih investicija razno raznih korporacija u estetičku proizvodnju. Kaže, estetička proizvodnja je postala integrirana u robnu proizvodnju općenito. Ako vi vidite da danas ekonomski najrazvijenije zemlje glavninu svog ovog BDP-a famoznog dobijaju iz takozvanih kreativnih industrija, onda vam je to jasno. Onda je to taj potencijal, zapravo temelj ekonomskog razvitka. Imate čitav niz fundacija koje subvencioniraju, a što je iza toga? Ne mislim ja da je to loše, nemojte me shvatiti da je to loše. Ali imate stalno, zapravo, ta hiperprodukcija umjetnosti vezana i uz ovo što je danas normalna pojava, da stalno umjetnici svih vrsta umjetnosti, svih područja umjetnosti, svih praksi, imate stalno ta natjecanja, morate ići na rezidens boravke, morate stalno aplicirati za nešto. To vam je kao traženje posla, jer vam je to jedini način da opstanete. A uvijek imate neku fundaciju, nešto i uvjete koje vi morate ispuniti da dobijete taj grant. Dakle, ne možemo tu situaciju razmatrati mimo globalne ekonomije, ako hoćemo politike, ako hoćemo odnosa moći. Što se u toj hiperprodukciji dovodi? Dovodi se nešto i jako dobro. Uvijek imate nešto što nastane, što je sjajno i što dobija, srećom dobija financijsku potporu, jer mislim, i to je, vraćam se ovdje na tu priču o autonomiji umjetnosti koja je nevjerodostojna. Umjetnost je uvijek vezana sa ekonomskom podlogom. Vi ne možete proizvesti najjednostavniji rad za koji vam praktički ni ne treba nekakav materijal bez da imate minimum novca i financija da to izvedete i da to prezentirate. Prema tome, dobre su sve i potpore i subvencije. Međutim, jednako tako opasnost da se u toj poplavi, kad vi dođete na jednu izložbu veliku, tipa, ne znam, Venecijansku bijenale ili manifeste, i vaša percepcija može podnijeti određenu količinu informacija, a
ali imate tamo gomile svega i svačega. Vi jednostavno nemate vremena vidjeti, promisliti. Ako vam je sve jedno drugo nalik, barem meni se tako događa, pardon, ja se ispričavam, vi, sve postaje dosadno i možda može biti u tome nešto sjajno, ali vi više nemate živaca. Interesu kapitala kao da se najviše, da je izmicao performance. Mislite li da je tome tako danas? Ne. Danas je performance zapravo jedna od dominantnih formi umjetničke izvedbe. Ali ja sam sklona nekako, koliko mogu dokučiti, sve fenomene sagledavati u njihovoj povijesnosti. Tako, nikad se ne smije zaboraviti kada se rađa performance u kontekstu dadaizma, u kontekstu Prvog svjetskog rata, u kontekstu protesta na sustav vrijednosti koji je doveo do toga rata. I performance je sve negdje do 60. godina 20. stoljeća, kad zapravo sa različitim oblicima konceptualne umjetnosti ulazi na velika vrata, 70. i nadalje, bio jedna minorizirana forma. A od tada, evo danas svjedočimo situaciji da je performans zapravo vrlo dominantna forma. I tu vam se opet događa ono da ništa nije nikad ni crno ni bijelo. Kako objašnjavate zašto je danas dominantna forma performans? Možda zato, ne znam, zatekli ste me samo sada pitanjem i trebala bi ga dobro promisliti. Mislim, mene to zanima da, ovako. Zato što... Morala bi ga dobro promisliti. Ja, znate, meni je izazov uvijek za nešto napraviti vlastito neznanje. I onda se iz toga, hvala vam na pitanje. Ali možda zato, evo prvo što mi pada na pamet, možda zato jer je danas uopće naše tijelo upitno. Jer je danas nestala ta praktički razlika između našeg biološkog tijela i tehnološkog tijela. Postoji taj problem koji je Giorgio Agamben tako lijepo artikulirao u toj sintagmi golog života. Možda nam upravo performans, gdje je tijelo, i jezik i materijal izvedbe, možda nam najglasnije postavlja to pitanje što je s našim tijelom, ko smo mi, jesmo li mi tijelo ili smo mi nešto drugo. To mi se možda čini kao nekakvo ishodište koje treba promisliti. Meni pada na pamet da je u interesu tih svih, ne znam, korporacija, teorije zavjera ili koga već, ovoga, da ono, mi nemamo koncentracije više da pratimo neke kompleksnije sadržaje, pritom ne mislim da performans nije kompleksan sadržaj, ali zahtijeva drugu vrstu koncentracije. Ne, ja nisam sklona unaprijed demonizirati korporacije i nisam uopće sklona teorijama zavjere. Korporacije, da, znamo sve što korporacije čine sve, ali one su tu i one su tu činjenica. I one nisu od jučer. One postoje dugo, samo ih sad ih tako jasno zovemo korporacijama. Ne znam da li je to korporacija ovo. Ja mislim da je korporacija... Znate, sad ste me sjetili jedno kad sam proučavala ovoga Bernisa, izumitelja PR-a, koji je... Sad ima i školu u Zagrebu. Ima i školu u Zagrebu, naročito me veseli. Da. Dakle, Edward Bernis je započeo tu djelatnost, on joj izmislio i izumio PR, što je zapravo djelatnost obmane. I njegova prva reklamna kampanja je bila u službi duhanske industrije. Kako proširiti tržište? To jest, kako prodati cigarete onima koji ne puše, jer je nekakva norma bila da ta kategorija ljudi ne puši, to su bile žene. To su žene pušile na cesti, to je bila prostitutka. Dakle, Bernice je organizirao tu svoju prvu kampanju marša na Manhattanu, koja se zove Torches of Freedom, dakle, baklje slobode, gdje je djevojke i mlade žene iz najviših krugova zamolio da onako fino uređene prođu i da puše na cesti. Spominjem to zato jer je ta sprega duhanske industrije i umjetnosti vrlo jaka, pogotovo u Americi. U Americi vam je, gdje nemate, i to nažalost dolazi do nas, nemate te svijesti o javnom dobru, o kulturnoj politici državnoj koja bi trebala podržavati kulturnu produkciju koja je u službi javnog znanja i tako dalje. Dakle,
Glavnina financiranja, ja govorim ovdje, oprostite, budući da sam tu negdje ipak iz polja vizualnih umjetnosti, možda je u drugim vrstama umjetnosti bitno drugačije nešto, ali uglavnom, znam, skroz negdje od 50. godina nadalje do 2000. tih glavni financijeri onih najjačih američkih muzeja i galerija bila je duhanska industrija, što više Philip Morris. Ja sam čitala jedan intervju sa jednim od glavnih direktora, Philip Morrisa, koji je rekao, nas ne zanima umjetnost, da li je ona ovakva ili onakva, da li je ona dobra, loša, da li ona zna, nas se zanima naš vlastiti interes. Prema tome, to je vrlo kompleksna sprega. Ne možemo reći da korporacije, mislim, korporacije su financirale i neke fantastična umjetnička djela, ne znam, evo, meni prvo što mi pada na pamet, Matthew Barn, njegov Cream Master ciklus, koji osobno smatram jednim od najznačajnijih radova koji su uopće u povijesti umjetnosti nastali. Pa ta, takva produkcija, pa to košta, to košta više nego gospodar prstenova. Šta mislite, ko je to financirao? Barbara Gladstone Gallery? Je, a otkud novac Barbara Gladstone Gallery? Razumijete, tako da je, pa vratimo se, onaj banalni primjer, to sam valjda sebi i svima dosadno više s tom pričom, pa ne bi bilo Fiorentinske renesanse da nije bilo obitelji Medici, oni su bili prvi makari. Yes. Na tome taj odnos kapitala i umjetničke produkcije, čak i radikalne umjetnosti koja, ajmo reći uvjetno, se bori protiv zlodjela koji taj kapital čini, mislite li da su radnici u polju vizualne umjetnosti ili te kreativne industrije zapravo svjesni da svojim radom kreiraju političku konstrukciju stvarnosti? Neki jesu, neki nisu. Kao što neki vojnici na frontu su svjesni šta rade, neki drugi nisu. Mislim sam da ćete tu ići na odgovor da fali edukacije u polju vizualne umjetnosti. Uvijek fali, fali edukacija u svim poljima. Ali vizualne umjetnosti tu pogotovo pate. Kako gdje? Kod nas je situacija katastrofalna. To je uopće sve razine politike su uzajamno povezane. Tako da ne možemo mi govoriti o kulturnoj politici i o politici opismenjavanja bez da zahvatimo i ostale segmente. Kod nas vlada elementarna vizualna nepismenost. Mislim, kod nas većina ljudi ne bi prepoznali da im se, ne znam, sam simbol Sotone pojavi na cesti pred nosom, jer se jednostavno ne obrazuje pogled za gledanje. Kod nas u školama, se u osnovnim školama, srednjim školama reducirao na minimum broj sati nastavnih umjetničkog obrazovanja. A da ne govorimo o tome što imamo po našim dominantnim medijima i što tako dalje. Zašto je to toliko ignorirano? Zašto nije u interesu? Pa gledajte, uvijek je lakše upravljati i manipulirati ljudima koji ništa ne razumiju, koji ne shvaćaju što se događa, a kad shvate što se dogodilo i događalo, onda je već kasno. Da se vratimo povijesti umjetnosti, kako se znanje legitimira u tom sektoru? Kako mislite, ne razumijem? Pa kada mladi umjetnici dobivaju priliku da ih se kanonizira, da ih se stavi u okvir, da ih se usporedi, prepozna? Pa, ne znam. Mislim da ne postoji... Jer povijest umjetnosti je često PR umjetnicima, pa onda tu dolazi ova varijanta ne sa... Ne, ja rekla da je to povijest umjetnosti samo PR umjetnicima. Svako ljudsko biće, pa tako i umjetnici, umjetnice ili neumjetnici, neumjetnice imaju svoje individualne životne puteve. Na tome i o našem izboru, ukoliko smo umjetni, ne smatram se odmah radim umjetnica, ono hipotetički recimo da sam kojim slučajem umjetnica, onda je nešto i stvar mog osobnog izbora, hoću li biti vidljiva ili neću biti i pristajem li na neke uvjete koje mi daju vidljivost ili ne pristajem. Znate, povijest umjetnosti, kad govorimo o povijesti umjetnosti, onda se tu vraćamo na onu uopće definiciju same umjetnosti i namo već ono, Dišan nas je tome podučio,
a na kraju analogno toj misli su nastajale i teorijske postavke, pa tako znamo da nam Dan to lijepo formulira, da je definicija umjetnosti nemoguća, ne postoji vrsta pojma kojim bi je definirali, i on doslovce kaže definiciju umjetnosti moguće izmudriti jedino uz pomoć institucionalnog okvira. Taj institucionalni okvir jest i disciplina povijesti umjetnosti kao znanstvena disciplina, dakle sustav obrazovanja, sustav muzeja, galerija, sustav sponzorstva, sustav kolekcionarstva, sustav tržišta umjetnina, medija. Puno toga čini institucionalni okvir koji daje vidljivost. Dakle, ako krenemo od povijesti umjetnosti, povijest umjetnosti je jedna znanstvena disciplina koja se negdje i predaje na nekakvim, nekim srednjim školama, se podučava povijest umjetnosti na nekim fakultetima i vi imate izbor. Što ćete uključiti u tu vidljivost, a što ćete isključiti? Dakle, ne postoji nekakav univerzalni kriterij. Imamo neke stvari danas, fenomene neke umjetnosti, recimo pojedine pojave ili pojedine umjetnice i umjetnike koji su radili i stvorili impresivne opuse u prvoj polovini 20. stoljeća. Negdje do 80. godina niko nigdje nije bio čuo za njih, niti su igdje ubrojeni. Odjednom, nakon promjene uopće pojma i poimanja umjetnosti, su njihova djela izvučena i sad su oni iznimno važni, bez njih više ne može. Na svjetskoj sceni kao i na hrvatskoj sceni. Ko utječe na tu promjenu poimanja? Pa upravo taj institucionalni okvir. Upravo sve ti elementi koje sam upravo nabrojila. Mislite li da neko više utječe? Meni tu padaju na pamet, naravno, mediji. Pa gledajte, mediji su uvijek... Koji stvaraju modu, pa more... Ajmo se mi vratiti uopće, znate, mogli bi sad svaki pojam raščiniti. Može. To kad govorimo o mediji, ne, mogli bi to do kraja života vašeg raščinjavati pojedini pojam da dođemo. To toliko nećemo, jer mislim da ovi nemaju vremena. Međutim, što je medij? Neću sad počinjati opet sa Thomasom Mitchellom, koji medij, onaj umjetnički medij, dakle, ne definira jednostavno kao nekakvu materijalnu podlogu, nego veli, to je kompleksna društvena institucija koja u sebi sadrži pojedince i skup bla bla materijalnih praksi prostora. Isto tako, ako mislimo medije, na ovo što svaki dan čitamo, gledamo na televiziji, slušamo, što nam iskače iz interneta, ti mediji isto imaju svoj način života koji nije tako jednostavan i jednostran. Da, naravno, znamo već od Warhola 15 minuta slave, ali to nije tako jednostavno, ni jednostavno. Pa nije sigurno, samo ima velik utjecaj. Ima enorman utjecaj, ne veliki, enorman. Koji su novi diskurzivni formati koji su se pojavljali ili mislite da će se tek pojaviti u svijetu kritike umjetnosti? Svijetu kritike umjetnosti, srećom se i isto tako što, kao što je umjetnost definicija umjetnosti je, jasno je danas da ne postoji definicija umjetnosti i da se zapravo radi o performativima, dakle učincima, nekim iskazima u ovom mediju, intermediju. Jednako tako i kritika se srećom lišila tog svog plošnog formata i kritiku je moguće pisati ili izgovarati ili izvoditi na različiti način. Prema tome, i imamo situaciju danas, mislim što je dobro, da vi više ne možete povući nekakvu strogu liniju, granicu gdje je prestaje umjetničko djelo, gdje počinje kritika. Znamo situaciju umjetničkih izvedbi, umjetničkih djela koji jesu kritički. I isto tako imamo kritičke tekstove i kritičke formate koji su izvedba. Pa mi u Zagrebu imamo ovdje, u Mami se to događa. To se događa u galeriji Nova. Dakle, radi se o tome da ne uzimamo više nekakve šablone i scheme u kojem ćemo sve, aha, ovo je kritika, ovo je teorija, ovo je umjetnost, ovo je
što su mediji, nego da probamo preispitati kako to sve djeluje i koji to učinak ima i kako to proizvodi jezik. Jer uvijek je jezik to osnovno, mislim, znamo, jezik, temeljni društveni ugovor, zakon i tako dalje, što ne postoji u jeziku, nije vidljivo, dakle, ne postojeće, dakle, toga nema, to nam je negdje. Dakle, ono što meni osobno zanimljivo je na koji način se događaju invencije jezika. Bilo da se radi o takozvanim, opet s obradom velikom govorim, invencijom umjetničkog jezika ili invencijom kritičkog jezika. Kako komentirate Salon mladih i odluku Kustosa da se vrati na nešto ovako, stariji jezik? Ovako, ja to ne bih nazvala starijim jezikom, jer vjerovatno znate što radim, onda znate i to da nisam sklona tim binarizmima, pa tako i podijelim na stare i nove medije. Mene jednostavno zanima da li neki rad u određenom kontekstu ima performativ ili nema performativ. Salon mladih, mislim da se radilo o jednom velikom nesporazumu u čitavoj toj debati i da je problem krivo postavljen. Dakle, na tu priču opozicija starih i novih medija, radikalnih, avangardnih. Mladi kritičar koji je radio Salon mladih, ne znam točno kako je bilo, je upravni odbor HDLU-a povjerio to ili bio natječaj, mislim da nije bilo natječaj. Da, mislim da je bio pozvan. On nije neobrazovan, ni neinteligentan. I on se zaletio u svojim besmislenim izjavama. Se zalaže za dobru umjetnost. Mislim, ko je to od nas, ko može suditi što je dobro, a što je loše. To je bilo fundamentalna potreba. Ne znam što je na njega utjecalo. Možda je na njega utjecalo taj, opet, ajmo reći, konzumeristička potreba, da se stalno stvaraju, znači to je počelo na evropskoj umjetničkoj sceni i američkoj negdje 70-ih, 80-ih, kad je ustobočena velika figura velikoga Kustosa, to u funkciji Boga koji je izmišljao nove trendove. Na tome tu se održi, ja nisam niko i ništa ako ne izmislim novi trend. Onda je mladi kolega došao na ideju napraviti nešto što bi se zvalo novi hrvatski realizam. S time što je potpuno od pogrešne pretpostavke pošao da je realizam nešto što je lako definirati, identificirati ili svest na figuraciju, takozvano figurativno slikarstvo. A mislite li da to možda surađuje s ovim retrogradnim politikama u kojim mi živimo? Ne znam s kim, niti želim nagađati. Ja njega poznam na dobar dan, znam kako se zove i znam kako izgleda i vidjela sam taj Salon mladih na kojem sam srela njega i pitao me kako mi se čini taj salon, ja sam rekla da je katastrofalno. Mislim, žao mi je bilo, znači, mladog čovjeka, nije, ali nešto je bilo pogrešno, jer su to, površno je mišljeno i površno je izvedeno. I ne vidim koristi u tome. Ja tamo nisam našla niti jedan rad koji bi mi bio zanimljiv, a zanimljiv mi je uvijek onaj rad koji radi nešto s jezikom, koji pomiče jezik i koji stvara nekakve nove pojmove koje nas dovodi u neko čuđenje. Ja jednako tako mogu biti zadivljena onim uvjetno nazvijenim najfigurativnijom slikom uljem na platnu, kao i najradikalnijim performansom. Dakle, mislim da je Salon mladih, da rezimiramo sad, da ne ispadne da izbjegavam odgovor, Salon mladih je bio iznimno loš. Mislim da je to bio jedan jedna sajam jednog šunda. I mislim da mladim umjetnicima i umjetnicama, od kojih su mnogi moji studenti i studentice, nije učinjena usluga time, jer su iz njihovih klasa uzeti radovi, aha, daj mi to za izložbu, ali to su radovi još mladih i neiskusnih umjetnika. Znate, to je kao da vama uzme neko tekst koji je nedovršen ili nedorađen, ili vi nešto tražite, sve to, i onda će vam neko koji vas čita reći, pa gledaj, ovo je nepismen.
Tako i u radovima tih mladih umjetnica i umjetnika koji tek traže i istražuju nešto, njihovi radovi su tamo pokazani i to je sve kad vi dođete, mislim kad dođete kao publika, kad vi nešto javno izložite, onda nemojmo ako se nešto zove salon, neka manifestacija, uopće o riječi salon, te mi to ne komentiramo, ali ako je to neka javna manifestacija, onda ne mora nikoju publiku biti briga koliko autorica ili autor ima godina, ali završio školu ili nije, nego vidite nešto što je ono jadno. Meni je čitav ono dojam moj, meni je bilo žao i ovih koji su tamo izložili i autora izložbe i publika. Jesmo li mi u građanskom folkloru ili u malograđanskom folkloru? Možete odgovoriti iz današnje pozicije, možda sad ovog trenutka, kakav vam je dan? Gledajte, meni je dan danas imao je boljih i loših momenta i to je posve irelevantno. Ali ja sam skeptična i prema tome mi. Ko smo to mi? Znate, evo, ajmo, ne moramo uopće ići na cijelu Hrvatsku. Ajmo samo na Zagreb, idemo na ovaj kvart blokova Donje grada. Tu se svega zbiva. Bilo se i građanskog, i malograđanskog, i nemalograđanskog, i radikalnog, i ne znam, i divljačkog, i prostačkog, i finog, i sofisticiranog. I mislim da je dobro, odmah, da opet ne ispadne da izbjegavam odgovor. Nisam zadovoljna sa našom situacijom, kako je ovdje, smatram je opasno. Ali srećom se događa, u nekakvim nišama se događaju sjajne stvari. I onda to ne bi onako pod zajednički nazivnik. Ima, događaju se neke jezive stvari, možda su nekome krasne, meni su jezive, za koje smatram da je to, koje i koštaju nešto i za koje smatram da je to čisto rasipanje novca koje ima vrlo malo i da bi ga možda bilo bolje utrošiti u nešto drugo. Pritom ne mislim samo na ovu kako vi mislite, težite formulirati ovu retro scenu, nego i ovu kvazi avangardnu ili ne znam što, mislim da je jednako, ali sad sam se pogubila. Dobro, poruku. Mislim da je dobro da se događaju različite stvari. Ono da se vratim, što smatram da je opasno. Opasno je kad se gubi mišljenje i kad se polariziramo na ovo pitanje, aha, je li taj salon mladih, je li to neke retro snage vezane sa, ne znam, svim ovim stvarima. A tako je djelovalo meni. Tako djeluje. Kad mi ali kad mi kao problem postavimo, da li se radi o tome ili se radi o poziciju između toga, između tih jezivih, ajmo reći, mračnih sila koje vode, ne znam, u novi rat, propast, isključenje i toga, dakle, da li se radi o tome nasuprot ovome? Ne. Problem je negdje drugi. Problem je jezik. Problem je razina našeg jezika. Jer vi imate u nekim situacijama ono, građansku, ako hoćete, neću reći malo građansku, nego nekakvu građansku produkciju koja se možda najbolje ogleda u kazalištima. Vi imate, ne znam, neću reći kod nas, ali u Evropi, negdje imate vrlo kvalitetnu kazališnu produkciju koja, ne znam, možda mene ne bi zanimala jer traži neke, ali je to jedan pristojna, jedna umjerena građanska produkcija. Kod nas ne možete naići na to. I isto tako imate neke stvari koje su kao radikalne, u navodnicima avangardne, a vidite tu elementarnu nepismenost u samim pojmovima kojima se barata. Prema tome mislim da nije problem, uvijek je pogubno kad gledamo, aha, ajmo se svrstati, ili smo na ovoj strani, ili smo, ajmo vidjeti što se događa. I takva opozicija vam zapravo ne ostaje, to vam je ista priča kod stalno naš inducirani sukob između kako ono, partizana i ustaša. I onda od toga ne vidite ništa. I onda vam to zapravo, to blato tog diskursa, pojede kritički potencijal mišljenja da vi stvarno počnete govoriti nekim da promijenite zaista diskurs. Jer to uvijek ostaje u istom diskursu. I to je meni opasno. A kad nemate diskurs, kad ne razvijate jezik, vi ne razvijate mišljenje. A kad ne mislite, onda ste budala i onda ostajete bez egzistencijalne situacije.
U Tibingenskoj kutiji citirate proglas situacionističke internacionale. Evo, izvodit ću jedan dio, kaže da je glavna mana moderne kritike umjetnosti što ona nikada nije gledala na kulturu kao cjelinu. Da, to je napisano koje ono 56. godine. 56. godine su zapravo situacionisti povodom održavanja godišnjeg kongresa Međunarodne udruge likovnih kritičara umjetnosti, čija sam potpredsjednica međunarodna bila svojedobno, dakle te mrske birokratske udruge, ajmo je tako nazvat. Dakle, to je jedna udruga kritičara međunarodna koja je zapravo UNESCO-va organizacija i svake godine se kongresi problemski događaju u drugom gradu. Tako kad se to održavalo u Briselu, dakle pred više od 50 godina, onda su situacionisti bacili letke u samu dvoranu. Iste letke s tim proglasom su bacili ispred hotela gdje su glavnina stanovali, nazivali su sudionike i čitali im to. Jer to je bilo to. Govorimo upravo i ista ta priča je aktualna i danas. Što bi značilo uzeti kulturu kao cjelinu u obzir kada govorimo? Upravo uzeti kulturu kao cjelinu i ne gledat pojedine segmente, nego pogledat tu cjelinu kulture u svim njezinim segmentima. Znači, nećemo raditi izolirane otočiće i sagledavati ovo dobro loše. Nećemo se zaokupljati, trošiti svoju vrijeme, energiju i ne znam šta, ko je bio u pravu, da li su bili u pravu ovi koji su postavili salon mladih takav kakav je bio ili ovi su koji su bili protiv toga i zalagali se, nego ajmo vidjeti zašto je to nastalo i kako je to nastalo. Ajmo naći neke uzroke te pojave i uzroke te nemogućnosti artikulacije stvarnog problema. Koji vi mislite da je stvarni problem trenutno na našoj umjetničkoj sceni? Sigurno nije jedan, ali evo, koji su? Ne znam, ima ih puno problema na našoj umjetničkoj sceni, a našu umjetničku scenu također ne bi gledala kao jednu homogenu cjelinu, jer ima tu scena ovakvih, onakvih, onakvih. Dobro, ali uvjetovana je kulturnom politikom države u kojoj živi. Uvjetovana je kulturnom politikom, ali pogledajte, mislim, postoje neki sjajni radovi na našoj umjetničkoj sceni i djela iznimno vrijedna koja uspijevaju se artikulirati usprkos toj našoj kulturnoj politici takvoj kako je. Zato me ne mislim da je uvijek odgovornost samo na kulturnoj politici. Odgovornost je i na onome ko nešto izvodi, odnosno proizvodi, i na publici koja to prima. Znate, hoćemo li mi biti... I na agentima koji ih zastupaju. Pa da, uvijek je to uvijek je tu više, znate, ono... Koji su to pozitivni primjeri? Pa evo, recimo, ovdje sjedeći Siniša. Htio sam ga posebno pozdraviti, ali evo, mislim sam na kraju napraviti, ali evo. Hvala vam, Siniša, što ste došli. Ne znam, pozitivan primjer je uopće ovaj Klub Mama, pozitivan uopće program vizualnog kolegija, jedan od mnogih koji su tu sjajni, a sve se to događa tu u Zagrebu, u toj takvoj Hrvatskoj, to se događa. Mislim, znate, možete otići u New York negdje, pa nećete baš naći takvih programa u jednom tako velikom gradu, tako važnih programa i važnih upravo za razvoj kritičkog mišljenja i nastanak novih jezika, pa i umjetničkih jezika. Znate, svima nam je stalno, ali nekad te naše paušalne procjene, konstatacije, neka znaju biti opasne, onda zapadnemo u neko kukanje, a da kukamo i zapomažemo, mogli bismo nešto stvoriti. Pa dobro, slažem se, ali ipak i nekako ono, odnos brojki je, pa je ide kontra brojke, nas. Odnos brojki, ali uzmite tih vi... Tih mi koji smo problematični. Ali čekajte, ali uzmite vi odnos brojki u koliko Hrvatska ima stanovnika, 4 milijuna, pa vi uzmite postotak tu dobrih, ajmo reći umjetničkih dijela, ja ću vam ih sad nabrojiti u ovom momentu živućih umjetnika, barem 10, koji su vrhunska, po mom mišljenju, svjetska klasa i da mogu izvoditi, ne znam, svoje radove u naj
tako dalje. Onda, koliko ima u Njemačka stanovnika, ima jedno, koliko, 70 milijuna? 80 milijuna i onda uzmete broj, ajde nabrojite broj njemačkih vizualnih umjetnika koji su vam ono wow. Da. Znate, treba i u te neke omjere staviti stvari. A dobro, ali mi smo uvijek ono ko majmuni egzotični. Na tom zapadnom svijetu. Ne moramo biti. Mislim, sad ovo paušalno. Ne moramo biti ko egzotični majmuni to zapadno. Radili se o tome, prihvaćamo li igru da mi sami sebe uvjerimo da moramo biti egzotični majmuni da bi nas neko tamo sa Olimpa vidio ili ne. Ili ćemo raditi ono što radimo pa ćemo ne voditi se samo tim da moram, ne znam šta, da mi Ratlić mora objaviti knjigu. Možda mi je važnije da neko od mojih studenata pročita na hrvatskom tri rečenice, pa da neko drugi nekad, ili možda nekome od umjetnika i umjetnica važnije da jedan mali krug ljudi u njihovoj zajednici nešto vidi pa počne misliti, nego da ima izložbu u mom. To su sve relacije u koje stvari postave. A to je stvar našeg osobnog izbora. Znate, možemo mi, svako od nas zna taj kolonijalni princip kako stvari funkcioniraju i ko ima gdje pristup. I onda znamo iz iskustva vjerovatno svako od nas ko se bavio bilo umjetničkom produkcijom, bilo kustoskim poslom, ja sam radila kustoski posao više od 15 godina baš na radnom mjestu i susretala sam se sa mnogima koji su iz inozemstva dolazili tražiti naše umjetnike i umjetnice. I uvijek ih je zanimalo isključivo ono što se poklapalo sa njihovim unaprednim viđenjem onoga što bi tu trebalo biti. Nešto drugo nisu htjeli ni pogledati. Jer da nešto pogledate i shvatite, vi morate promisliti što je to i poslušati kontekst u kojem to nastaje i shvatiti što taj rad čini, jer mi govorimo o performativima, uvijek učincima. E dakle, ono što je bilo odmah prepoznatljivo je to može biti to, ajmo s njima. Nažalost su i neki umjetnici i umjetnice koje sam vrlo cijenila podlegli tome i svoje radove koji su bili nekad potpuno drugačiji, išli jednom potpuno drugačijem istraživačkom smjeru, prilagodili su ih tom paketu i uspjeli su vani. Dakle, to su imena o kojima se priča. Međutim, što će od toga ostati, da li ćemo za ne znam, 20 ili 30 godina, ali možda bi za 2 godine, kad dođe druga moda, da li će ta imena se pamtiti ili neće, to niko ne zna. Koja je umjetnost koju vi stavljate u fokus van trenda ili mode trenutno, a da je nama vidljiva, dostupna? Kako mislite, mislite li na vrstu umjetnosti ili na... Umjetnika, evo. Koga biste izdvojili? Pa ne bi izdvajala, jer mislim da ne bi bilo fair da nekoga izdvajam, jer cijenim mnogo umjetnika i umjetnica koji su međusobno različiti i rade na potpuno različite načine. Mene zanima upravo to što vam pokušavam reći, ono što je performativ pojedinog rada. Što taj rad radi s jezikom? Što taj rad radi s jezikom? Da li taj rad prihvaća taj isti jezik kojeg ponavlja ili mu unosi neki virus u taj jezik da će u tom jeziku, da će prouzročiti mutaciju, ajmo reći, toga jezika, pa će nastati neki pojam, pa ćemo nešto ćemo vidjeti što do tada nismo vidjeli, ne mislim sad vizualno da ćemo vidjeti tu stepenice ili nešto, nego će nam kliknuti nešto da počnemo misliti o nečem postojećem o čemu prije uopće nismo razmišljali. Meni je pritom posve sve jedno da li se radi o, ne znam, raskošnoj izvedbi, ponoviti Matthew Barney, ili se radi o jednom najsitnijem crtežu olovkom na papiru. Žensko autorstvo i to feminističko polazište je obilježilo vaš rad. Smijem li pitati za razlog? Možete pitati za razlog. Zato jer sam tu vidjela problem. I nastavim se uvijek, mi je poticajno ono pitanje, ne što je to, zašto je to dobro ili loše, nego što je u tome problematično. Tako mi je problematično bilo ta podjela na mušku i žensku umjetnost, kao i to inzistiranje na
obrazovana sam u Zagrebu 80. godina na fakultetu, filozofskom fakultetu u Zagrebu na povijesti umjetnosti, gdje su nas učili da umjetnost nije ni muška, ni ženska, ni ova, ni ona, nego dobra i loša. To dobro i loše su, kao i svako dobro i loše, relativne kategorije. Da je mene počelo zanimati, čekaj, šta je to dobro u onome što je dobro, što je to loše u onome što je loše, zašto je nešto po nečemu žensko, zašto je nešto po nečemu muško. I onda sam došla do toga, zapravo do potrebe istraživanja uopće toga roda i konstrukcije roda. I kako se konstituira taj diskurs uopće roda. I kako nešto postaje žensko, kako nešto postaje muško. Meni je, moram priznati da mi je oduvijek bilo ljigavo kad bi se, ne znam, i dan danas, ali to se prije češće događalo, kad bi se ono, umjetnice izrazito ženskog senzibiliteta, tipično, čekaj, šta je to izrazito ženski senzibilitet, šta je to tipično žensko, šta je, mora imati čipku neku da bi bilo žensko, ili mora biti rozo da bi bilo žensko, ili mora biti, znate, taj stereotip se u tom diskursu, i kad se u dobroj namjeri pojavljivao diskurs o radovima umjetnica. I onda sam, naravno, znate, nije tajna da su moji, napravo nekakav teorijska uporišta, su mi uvijek feminističke teorije, i to radikalni feminizam, prije svega teoretičarki tipa Judith Butler, Therese de Lauretis i tako dalje, dakle, uopće postavljanje problema roda kao diskurzivnog efekta, jer rod je reprezentacija, a ne, to duboko vjerujem. I svakako psihoanalitičke teorije i suvremena filozofija politike, to su moja ishodišta. I u tom nekakvom teorijskom okviru, s tim aparatom koji sam usvojila, naučila, intrigiralo me, pa sam se time bavila, nije me zanimala ova klasična kunsthistorija, premda me da kako i zanimaju problemi povijesno umjetnički dan danas sa jednakom strašću proučavam renesansno slikarstvo kao i scenični performance. Dakle, tražila sam što je problem i što je problematično, što negdje ne štima. I onda kad mi nešto nije štimalo, onda sam o tome počela razmišljati i izvlačila neke zaključke. Bratstvo Dimitrijević i Nenad Dimitrijević su objavili knjigu svojih eseja, intervjua koje su s njima vodili, koje su oni vodili. Knjiga je mišljena da se obračuna sa konceptualnom scenom u Hrvatskoj, u Jugoslaviji. Kako biste vi komentirali? Znači, nisam knjigu čitala, pa ne mogu komentirati. Ne mogu zaista govoriti o nečem što nisam pročitala. O toj knjizi vidjela sam članak i pročitala sam na internetu, jer imam običaj novine, već godinama ne čitam, jer kad uzmem neke novine, onda sam se osjećala kao da sam dosta godina već, kao da sam pala u kontejner ribljeg restorana, pa sam ih prestala kupovati, ali nešto, neki vrag u meni me natjera da svako jutro kad se probudim, ono, one portale, pa vidim naslove. Tako sam vidjela i taj naslov, pa sam to pročitala. To uopće ne bih komentirao. Meni je zapravo to sve skupa jadno. Jer uopće mislim da nema smisla raditi te hijerarhije i ljestvice. Ovo je veliko, ovo je malo, ovo je ono. To je meni, ako okrenete stvari, pogledate neki drugi problem, vidjet ćete da je neki rad možda značajniji nego što se to činilo. Čak i nešto što može biti banalno i kičasto, može biti značajno po nečemu, a nešto što se ti činilo tako veliko i nezaobilazno, da možda i nije tako. I uopće to natjecanje, ko je prvi, ko je šta, ko je ko kome, mislim, meni je, ne znam, meni je to jednostavno jadan način razmišljanja. I to, niti želim pročitati tu knjigu, niti me zanima ta knjiga. Ja znam koji su protagonisti bili, to mi je posao da znam te scene, premda sam nešto mlađa od sve, nešto mlađe od njih svih skupa, ali posao mi je bio da znam ko su, što su, koji su im radovi, što su radili. U njihovim radovima ima od svakoga od njih pojedinačno, mogla bi reći, neki radovi su mi fantastični, neki su mi glupi. I sad tu raditi je ko je šta od koga uzeo, zašto to iće? Ko je to? Ne mogu shvatiti, ko je to potreba za
Mislim, to je meni, ne znam. Pa da te prizna mama, valjda, ovako, psihoanalitički. Pa ne znam, pa nije. Ono, da se vratiš tamo gdje si, od kud si krenuo. Pa ne mora, ne, ja jednostavno ne vidim razloga u tome. Mislim, sve takve polemike su meni samo dodatno zagađenje, već ono krajnje zagađenog i kontaminiranog kulturnog prostora u kojem tu živim. Da parafraziramo rad Dalibora Martinisa, Dalibor Martinis razgovara s Daliborom Martinisom, ima li pitanje iz publike? To je iz tog grada, ali tako? Prvi put. Imam pitanje za Vito. Koliko se zapravo sa tebe već od 3 desetljeća rada, koliko misliš da se recimo sama disciplina povijest umjetnosti u Hrvatskoj mijenjala i kustnost? Recimo, to je neki način, meni se bar ne čini, koliko ja sam djelio na kulturnoj sceni, da je ona bitno feminizirana na njih 10-15 godina, da na neki način barem po nekoj snazi brojke je tu došlo do nekoga prevoda. Mm-hmm. Ali sad me zanimalo, mislim da tebe koji si u tom smislu insider, da si što se tebi čini, koja je tvoja procjena, mislim, kako je intelektualno, tako na neki način i onda i sociološki ili kvazisočno? Hvala ti na tom pitanju, mislim da je važno pitanje. Najprije da ti odgovorim na ovaj prvi dio o promjeni. Mislim da se dogodila iznimno važna i pozitivna promjena, jer smo se ipak kulturna dominanta ovdje više nije taj, smijem li upotrijebiti izraz, crknuti kunsthistoričarski formalistički diskurs. To ipak vi, koliko god se čvrsto još uvijek drži i nastoji se uvijek, ali ipak to više nije dominanta. Diskurs se bitno promijenio. Razlozi za te promjene su mnogi i to opet treba sagledati u tom institucionalnom kontekstu institucionalnog okvira. Dakle, unatrag zadnjih 15 godina više kako se uopće rasipa ta centralna struktura, institucija, dakle tu je odsjek za povijest umjetnosti koji nešto uči i tako se mora biti, onda imamo muzej, ovaj muzej, onaj koji diktiraju, dogodila se upravo ova izvan institucionalna scena i to je jedno drugo znanje koje nije vezano za institucije. Zahvaljujući upravo nevladinim organizacijama, različitim tribinama, dakle, legitimno je postalo i ono znanje koje nije bilo akademsko znanje. I ono polako ulazi u te akademske krugove i mijenja taj diskurs. Sad već imate dosta mladih ljudi, koji asistenata, mlađih profesora koji i predaju i koji mijenjaju taj diskurs. Dakle, to je prva ta pozitivna promjena. A ovo drugo što kažeš o feminizaciji. Isto zahvaljujući NGO-izaciji, to odgovorno tvrdim, ovdje se dogodila i feminizacija. Primjerice iz svog metuzalemskog iskustva, sjećam se kad sam radila ne nekih pradavnih godina, nego recimo 90-ih, sa vrlo, vrlo važnim hrvatskim umjetnicama, ono što se naziva i radikalnim umjetnicama i onima koje su pomicale, ni jedna od njih, to je, kad ste vi spomenuli žensko ili feminizam, to je bila valjda najgora uvreda koju ste im mogli reći. Jer naše umjetnice su, pa i neke koje se danas su perjanice, navodnicima, feminizma, su se pisale umjetnik. Kada bi im vi napisale umjetnica, onda bi one to ispravile, jer ako si umjetnica, onda si nešto ono, čipka i to. Nešto manje. Čipka, rozo i to. A umjetnik je to što jest. Prema tome uopće o nekom. A onda se dogodilo opet, kad kažemo, ništa nije crno i bijelo. Onda se dogodilo promjena i ulazak upravo tog kapitala u nevladine organizacije gdje su se sponzorirali projekti različiti. I tako je počelo sponzoriranje projekata žena, feminizma, kvir pitanja. I odjednom su, mislim na nesreću, što se, znate, ljudi se polakome, gdje ja sam jednom rekla ono da se daje grant za biti marsijanac, onda bi vjerovatno pola scene bilo marsijanci. I tako se pojavilo, odjednom su ono, naše sve umjetnice postale ono, feministički osvješćene i tu je bilo masu nesporazuma oko te
tih feminizama, ali u tome je jedna generacija mladih umjetnika shvatila da zapravo treba ići izučavati što je to feminizam. I onda su nastali sjajni radovi koji su stvarno jaki. Ja se sjećam negdje, bile su već 2000-te, postojao je Soros centar za suvremenu umjetnost, moje kolegice i kolege su tamo radili i nekome od tih kolega, jedna kolegica me nazvala i rekla, znaš, imamo tu jednu mladu curu koja je ovdje volonterka, pa kao nju zanima teorija, pa ti se kao baviš teorijom, bi li htjela malo s njom razgovarati. I onda sam ja, kako ne, došla je djevojka koja je čak i vodila jednu galeriju. I kao, a šta bi trebala čitati? Pa uzmi čitaj malo feminističku teoriju. Kad sam ja feminističku teoriju rekla, to je bilo iskolačenje očiju. Kao da sam rekla, ne znam, uzmi čitaj literaturu za pedofile. Takva je predodžba bila feminizma. I onda se to se promijenilo. Jest da je nastalo masu toga. Toj financijalizaciji svega toga, grantizaciji i tako da je nastalo puno bofla, puno laži, ali u svemu tome se promijenio diskurs. I tako sada možemo, ko se zaista želi baviti ispitivanjem, ne znam, roda u vizualnoj reprezentaciji ili tako nekim važnim problemima, ispitivanje jezika koji nas stvara, rodno određuje i svrstava negdje, može. I nastalo je u zadnjih 10 godine nastalo sjajnih rada. Eto, mislim, ne znam da li sam ti odgovorila. Aha, još jedna bitna stvar, feminizacija, da, takozvane struke, jesi na to mislio? I to može. Te statistike, uopće umjetnica umjetnika, nisu samo kod nas bile. Znamo, Guerilla Girls, šta su radili i zašto. Pred samo 24 godine, Jenny Holzer je bila prva žena ikada, 1990. godine, koja je na Venecijanskom bijenalu imala samostalnu izložbu. Prva ikada. Pred samo 24 godine. A sad nam se to čini kao science fiction. U američkom paviljonu istog trena je dobila zlatnu glavu. Kod nas, isto tako, u broju izložbi, daleko već je bio broj muškaraca i žena, sad se situacija skoro obrnula. Ali u tom... toj takozvanoj feminizaciji opet nestaje pravi problem. Sad izgleda kao, aha, sad smo tu brojčano jednaki, možemo i jedni i drugi do ovoga, ali onda se gubi nešto drugo, opet se gubi temeljno problem konstrukcije roda. I što znači? Mislim, žena je i Marine Le Pen. Ako je Marine Le Pen negdje predstavnica ili ne znam... Angela Merkel. S Angelom Merkel ne bi u istu kategoriju stavila, ali ne znam, radije bi da mi... Malo je pametnije, zna bolje. Ne, nešto drugo. Ne mislim da je spol biološki, da je rod i spol, da je to esencijalistička biološka kategorija. Meni je posve svejedno je li neko biološki muškarac ili žena. Zanima me kako misli. A stvar je da li reproduciramo patriarhalni stereotip ili ne. To je problem. I u ovoj kvazi feminizaciji, kada je čak više žena, sad se gubi problem stereotipa. Jer mi danas imamo u umjetničkoj produkciji, u kulturi, ne znam, puno više žena i muškaraca. Može se reći čak da su i dominantne. Pogledajte, gotovo sve direktorice Zagrebačkih muzeja su žene, jedino Miki Kašparović, jedino sve su. A da li se tu diskurs promijenio? Pogledajte mlade djevojke i ankete, srednjoškolke, 40% pročitalo u Jutarnjem listu, 40% njih smatra da je normalno ako im dečko opali šamar. Prema tome, ta je priča o feminizaciji ili ne isto. Imamo pitanje za kraj. Ako vi nemate, imate, možete, hoćete. Neće. Evo ja ću zadnje pitanje. Koje su najproblematičnije ideologije koje trebamo prepoznaješ u umjetničkom svijetu, da se reproduciraju? Ideologije u umjetničkom svijetu? Pa ne bi govorila o ideologijama u umjetničkom svijetu. Umjetnički svijet nije ništa
nešto što se može sad odvojiti ćemo ova ideologija umjetničkog svijeta. A i danas ne znam da li više možemo govoriti o ideologijama u klasičnom smislu. Ne znam. Možemo o mutiranim ono verzijama. Ne znam ti odgovoriti na to pitanje. Ne znam. Hvala ti na ovom razgovoru. Molim, hvala tebi. Hvala što ste nas slušali ovako dugo. Hvala što ste došli.